Si planina, te si dravo, samo te si. Minutom ponosne hrvatske tišine. Branitelja koji su gradili ovaj grad, a i u ime i gradonačelnika i u ime svih ovdje uzvanika što ste došli sa svih strana. E sad, Blagu, a kojih više nema, nažalost, rijetko spominjemo neka imena. Ima puno ljudi koje bi trebali češće spominjati. Nažalost, ne možemo svaki dan imati nekakvo obilježavanja. Kome nije jasno ili je zaboravio zašto je Blago Zadro u kritičnim danima i mjesecima novije hrvatske povijesti bio upravo to što je bio, način na koji je bio i kako je završio, treba pogledati njegov govor u Borovom selu iz travnja 1991. godine. Međutim, onaj udar u jedinici vremena koji se pretvara u snagu, to je imao rijetki ljudi. Zadro je bio jedan od njih. U tom govoru koji treba ponavljati i koji treba djeci puštati u školu. Si jasan i pronicljiv, ili kako mu prezime govori, duboko je zadro u problem. Objedinio je jedno i drugo. Nekoliko mjeseci kasnije ovdje je stvorena Hrvatska.